U vrletima Gorske Hrvatske, nedaleko od civilizacije, skupilo se stado mladih katolika na jednom obično neobičnom kampu, katoličkom kampu. U ovome što slijedi vidjet ćemo kako katolički, a uspješno pristupiti curama. Vama je vjerojatno poznato da katoličke kampove i duhovne obnove posjećuju uglavnom djevojke, kako bi se posvetile molitvi za buduće muževe. Pred nama su tako četiri sasvim obične mlade djevojke, okupirane razmjenama devetnica i molitvi za buduće muževe. No uskoro će njihov mir biti naprasno prekinut. U njihovoj neposrednoj blizini momci pripremaju ukusan obrok. Nadaju se uloviti plijen kako bi mogli prehraniti sebe i druge. Isto vam je također poznato i očigledno da kad dođu na kamp ili duhovnu obnovu, momci dolaze uglavnom i upravo zbog cura. A cure su tu, na metar do njih. Plijen je lociran i lovci kreću u akciju. Najsigurniji među momcima kreće prvi. Njegovo je oružje slatkorječivost, humor i članska iskaznica, zna se koga. No koliko god se trudio i pokušavao, njegova nastojanja nisu prošla uspješno. Djevojke nisu pale na njegove fore i stranačku pripadnost. Poražen, pokunjen se vraća svojem čoporu, koji ga tješi i ohrabruje. No lov time nije gotov. Dok su cure još na okupu, na scenu stupa drugi momak, najjači među momcima. Ohrabren svojim prijateljima i širok poput dvokrilnog ormara, nonšalantno pristupa djevojkama. Njegova snaga, korpulentnost izaziva gađenje među curama te biva, kao i njegov prijatelj, odbačen i ismijan. Djevojke se pokušavaju vratiti svojem miru, no momci ne odustaju. Iako nije oduševljen, i treći momak je prisiljen pokušati uspostaviti kontakt s curama. Njegov nesiguran korak bi možda i bio simpatičan, no njegovo krajno nesnalaženje u ovoj situaciji curama jednostavno ide na živce. U strahu poseže u džep i vadi krunicu. Ono što je uslijedilo iznenadilo je sve prisutne. Djevojke su ustale i pridružile se molitvi. Konačno hvale vrijedan potez koji je urodio plodom. Sada i poraženi momci mogu pristupiti i zajedno moliti za buduće muževe ovih pobožnih žena.